Sakrament svete potvrde ili krizme zajedno s krštenjem i euharistijom čini cjelinu sakramenata kršćanske inicijacije. Time je ovaj sakrament nužan za primanje Kristove milosti. Potvrda, odnosno krizma, je sakrament kojim osoba potvrđuje svoju vjeru i svoju pripadnost crkvi. Posebno svečano u ozračju vjere i radosti bilo je u subotu u župi svetog Ante Padovanskog u Busovači, gdje je sakrament krizme primilo ukupno 88 mladih vjernika s užeg područja općine Busovača. Misno slavlje i podjelu sakramenta svete krizme predvodio je monsignor dr. Pero Sudar, pomoćni vrhbosanski biskup. U svom obraćanju vjernicima je poručio: Krizma je dakle podjela darova Duha Svetoga koje je Isus obećao svima onima koji budu vjerovali u njega, kako bi tim darovima, služeći se, prihvaćajući i dajući se voditi od Duha Svetoga, čovjek tako prošao kroz život da ne izgubi ono najvažnije, a to jest prijateljstvo s Bogom, smisao i snagu da čini dobro i tako postigne ono zadnje, a to jest da dođe u puno vječno zajedništvo s Bogom i postigne onim za čim svako ljudsko srce čezne, a to jest puninu radosti i ostvarenje ljudskih čežnji. Tradicionalno, nakon primanja sakramenta svete potvrde, krizmanice slavlje nastavljaju dostojanstveno u krugu obitelji i kumova. Ovaj sakrament zrelosti, kako ga često nazivaju, novi je početak u životu jednog kršćanina. On označava crkvenu i vjersku punoljetnost, kada vjernik prima 7 darova Duha Svetoga, s kojima će koračati dalje kroz život, postupajući odgovorno prema sebi i drugima.